Djetinjstvo i mladalački dani Nenada Grujičića vežu za ove krajeve o kojima, kako kaže, piše u koncentričnim krugovima. Njegovo najnovije dijelo Vijadug tematski je vezano za Podguzarje, Prijedor i naselje Gomjenica. Čine ga tri poeme, Pokrivanje kuće, Žabar i Vijadukt. Autor je pojasnio da je Vijadukt u stvari jedan dio prijedorskog naselja Gomjenica, nazvan po zagrebačkom preduzeću koje je u periodu od 1962. do 1967. gradilo asfaltni put od Prijedora do Tomašice. Tu su došli radnici odasud iz Makedonije, Šumadije, Hrvatske, bivših krajeva Jugoslavije i sve se promijenilo u tom delu Gomjenice, prvi cijelo Gomjenica, onda sve do Tomašice. Taj asfaltni put zapravo jeste bio jedna nova dimenzija, nova duga i nova sanjarija meštana Gomjenice i šire. Zato je i bilo logično da promocija knjige prvo bude održana u Prijedoru, nakon čega slijede promocije u Beogradu i Novom Sadu. O novoj knjizi Nenada Grujičića govorile su mlade kritičarke Irena Bera i Aleksandra Marilović. Ova zbirka poema, Vijadukt, posebno važna za ove krajeve, dakle za Prijedor, za Kozaru, zato što jednostavno oslikava i daje živ prikaz ovih krajeva, jednostavno oživljava ove krajeve i vraća se, na primjer, Jekavici. Grujičić pjeva o svom zavičaju, što je za svaku pohvalu, jer to praktično znači da ga nije zaboravio. Što znači i mi imamo dug da odužimo prema pjesniku, kao što pjesnik odužuje dug prema zavičaju. I nadam se da je ovo večer pokazalo ono pravo kozaračko, krajiško srce, a bome i jezik. Za promociju novog Grujičićevog dijela vladalo je veliko interesovanje. Čitaonica je bila ispunjena do posljednjeg mjesta.